Zato je trebalo te odluke i sve to skupo je trebalo raspraviti ekonomsko vijeće. Je li se ono sastajalo, je li ono uopće raspravljalo? Nikad nije donijelo konkretne odluke, a i puno je tu najavljivo potpredsjednik vlade, gospodin Polančec. Međutim, stalo se. Odjednom se sve to zamrznulo i odjednom je došlo do promjene predsjednika vlade i tako dalje, tako da je to ostalo nekako u kraju. Mislim da ćemo sad u jesen i mi opet dati jednu inicijativu, ali sad konkretnu inicijativu da je niko ne može protumačiti na svoj način. Na svoj način. Rekli ste da ćete sada krenuti sa inicijativama. Pred nama je jesen, uskoro će vrijeme za isplatu povrata duga umirovljenicima. S obzirom da ste do 7. mjeseca bili član koalicije, sada više niste. Kako stoje stvari sa isplatom duga? Hoće li biti isplaćen dug umirovljenicima? Gledajte, ja sam bio i član upravnog odbora umirovljeničkog fonda, odnosno još uvijek jesam. I znam pouzdano da za ovu godinu možemo reći sa 99% sigurnosti, jer nedostaje nekih 20 milijuna kuna za isplatu ukupnog iznosa, da će ove godine biti u prosincu isplata treće rate obeštećenja za sve one koji su se odlučili za isplatu obeštećenja u punom iznosu, bilo da se radi o umirovljenicima ili njihovim nasljednicima. Dakle, tu su stvari sigurne, vlada ne može dirati u taj novac je u investicijskom fondu, dakle nije to samo posluga. Međutim, mi imamo problem za sljedeće 3 godine. Dakle, postoji samo obveza, u fondu postoji obveza vlade da će unijeti imovinu ili da će unijeti realni novac. E sad, mi moramo krajem godine provocirati vladu da osigura 1 milijardu kuna u proračun za sljedeću godinu da bi bili sigurni. Ili da mora do određenog roka unijeti vrijednu imovinu, što je već malo teže jer su nam dionice dosta na niskoj razini i niskoj cijeni, tako da ne znam koju bi to vrijednu imovinu, iako je ima u Hrvatskoj, koja bi se mogla unijeti unutra za isplatu obeštećenja. Još treba isplatiti 3 rate, dakle otprilike još 3 milijarde kuna, tako da ponavljam da je bila vrlo pogrešna teza na koju je nasilo puno ljudi da je HDZ isplatio dug u prvom mandatu, to nije točno. O dugu se nikad nije ni moglo govoriti, radi se o odšteti, o obeštećenju i on je u isplati i još treba isplatiti 3 milijarde kuna. Ali za ovu godinu nemojmo se nervirati prije roka. Prije roka. Nadam se da neće za biti... Za ovu godinu u redu. Nadam se da neće biti razloga za nerviranje kasnije. Međutim, ono što ste i prošle godine vodili tešku bitku i teške pregovore je božićnica za umirovljenike. Ima li šansa ove godine? Teško će to biti. Mi ćemo dati sve od sebe, ali to će biti teško izboriti s obzirom da izlaskom iz koalicije je prestao važiti i naš koalicijski sporazum. Prema tome, teško će to biti izboriti, ali pokušat ćemo, tražit ćemo. Znamo da još iz vremena kad je ministar bio gospodin Čačić, da je Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje bio samo posluga, da je uzimata imovina. Danas se tumači da je sve to državno, a ja tvrdim da nije. Ja tvrdim da je imovina Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje imovina osiguranika i umirovljenika, dakle radnika i umirovljenika, nikako državna, jer zna se koje je steko i samo ti mogu dati suglasnost da se nešto otuđi, posuđuje i prodaje i tako dalje. I mislim da imovine ima i da bi se iz imovine iz duga države prema Hrvatskom zavodu mogla kompenzirati, mogla isplatiti božićnica, ali to je sad ona otrcana fraza, stvar političke volje, a mislim da ova vlada nema političke volje to učiniti, ali mi ćemo svakako provocirati i truditi se. Što ćete još raditi u jesenskom razdobu? Kratko najavite. Pa ono što smo obećali jesu 3 varijante zakona o pravima dužnosnika, dakle saborskih zastupnika i članova vlade, jer smatramo da postojeće stanje stvara negativnu selekciju u politici. Dakle, imate puno ljudi koji su spremni čekati red u velikim strankama i glasati za bilo što, samo da bi ostvarili privilegiju, a dok te privilegije ima, onda Hrvatska nema budućnosti u smislu razvoja demokracije i razvoja političkog pluralizma. Dakle, to je naša moralna obaveza da podnesemo takva 3 zakona.
Jedan bi bio sličan na Sloveniju, dakle mirovina je ono što je uplaćeno kroz godine staža, a druga dva bi na neki način valorizirali malo ipak tu časnu dužnost saborskog zastupnika. Dakle, po jednoj varijanti bi to bila razmjerna mirovina. Dakle, samo povećana mirovina kao saborskog zastupnika, ali samo za godine provedene u Saboru, a ne za cijeli staž. A treća varijanta ima namjeru predložiti da se mandat vrednuje, recimo sa 1000 kuna, ali najviše 3 mandata i to bi bio neki dodatak na mirovinu, a svako ima mirovinu sukladno zarađeno. Isto tako, naravno da ćemo predlagati razdvajanje u mirovinskom sustavu mirovina koje su zarađene na temelju uplate doprinosa kroz godine i onih koji su po nekim drugim pravima. Mi nemamo ništa protiv tih drugih prava, ali ne mogu se stvari poistovjećivati i miješati. Jedno je čisti trošak državnog proračuna, a jedno je pravo utemeljeno na uplatama doprinosa kroz godine. Imamo isto tako namjeru predlagati zakonska rješenja koja su, ili izmjene i dopune zakona, koja su u funkciji punjenja, boljeg punjenja fondova zdravstvenog i mirovinskog osiguranja. Želimo ministru Šukeru ukazati, tu ti leži novac, pokupi ga, jer 10 malih stvari čini jednu veliku. Ovo što je učinjeno u srpnju je najlakši put. Nitko ne može biti sretan sa najlakšim putem, jer ako si postavljamo niske ciljeve, onda nismo vrijedni, onda ne idemo naprijed. Idemo dalje. Da. Ja vam želim sreću, pratit ćemo vaš rad i izvještavati o njemu u trećoj dobi. Hvala vam, kad god me pozovete, bit ću tu da pojasnim neka naša stanovišta, neke naše ideje. Hvala najljepša. Hvala vam lijepo.